Muslimani su započeli jedno novo razdoblje, jednu novu epohu. Prošlo je poginjanje glave, strpljeno podnošenje nepravdi, muka i zlostavljanja. Sada je se islam uzdigao, ponos je zračio na sve strane. Muslimani su postali jaki i moćni. Stoga vjera u Allaha, pravednost, pokornost, robovanje samo njemu, ljudi ne smiju nikada napustiti, pa makar za tu cijenu morali napustiti rodni zavičaj. Jer Allahova zemlja je prostrana i svako mjesto na zemlji u istoj mjeri i na isti način Allahu kao stvoritelju pripada.
Ono što slijedi u narednim minutama jeste nastup hora džemata Donja Poharska koji će pručiti lariju Hej Sultane.
Mi smo sada imali priliku po prvi put čuti mektopski hor džemata Gornja Puharska koji su izveli Lahiju Hidžra. A sa Hidžrom polako, ali sigurno, sudareni temelji novog islamskog društva. Društvo koje će počivati na Allahovom zakonu, društvo kojem će vladati pravda kako nikad nije zabilježena u historiji. Posle Hidžre, muslimani su mogli u miru da sprovode islamska načela u svojim životima. Time su nam pokazali da jedino uz čvrsto držanje propisa Islama, mi kao muslimani možemo biti ponosni i možemo opstati na ovom svijetu. Stoga su Hidžrom muslimani krenuli bilježiti svoj kalendar, svoju novu historiju. Sada imamo priliku poslušati Lahiju od Aška Sigodastan u izvedbi mektepskog hora džamata Rakočan. Thank you.
Kalendar je lunarni kalendar i svoje računanje bazira na kretanju mjeseca oko Zemlje. Pa tako, dok se mjesec okrine jednom oko Zemlje, imamo jedan lunarni hidžretski mjesec koji traje 29 ili 30 dana. Kada imamo mlad mjesec ili mlađa, to znači da je počeo novi lunarni ili hidžretski mjesec, a kada imamo pun mjesec, to znači da je pola mjeseca isteklo. Lunarni ili hidžretski dan počinje od akšama ili zalaska sunca, a lunarna ili hidžretska godina je kraća od solarne godine za 10 dana i traje tačno 355 dana. U nastavku programa sa tri ilahije predstavit će se hor Ritvan. Come on.